Pravoslavne Srbe, simbol tvoga krsta i rajskoga drveta i drveta života, i koje nas podsjeća na tvoje rođenje i na drva koje su vite, i time nagovijestili tvoj spasonosni krst. Blagoslovi Gospode tvoj. Vjekov, vjekova. Namičuje se Banjakova i blagodaću Prestoga Duha Kropije moći. A vas upali ništa od vas čovjek. Ajde, baci kola vatru. Ovaj, nema isto. Bešte odate, svali se! Dobro je.